svijetu. Na terenu se stvari mogu vidjeti malo drugačije. Ja se sjećam da prije dve godine su naši malici prijatelji uvjeravali da će doći do intervencije. Govorili su o tome da su Francuzi na neki način pretjerali sa tom prijetnjom o otmicama, do koje sad i došlo i ubijeno je više od 40 talaca iz Amerike, Japana i Europske unije, što ćemo da vidimo da su ih prevodili.